događaja danas na Trgu Svetoga Marka, gdje se jedan sugrađanin zapalio i zadobio teške ozljede. Trenutno je u traumatološkoj bolnici u Draškovićevoj, dobio je svu potrebnu skrb. Izražavamo žaljenje zbog toga, suosjećanje s njegovom obitelji i očekujemo da nadležne službe koje su odmah reagirale ovom događaju dalje izvješćuju javnost. Što se tiče parlamentarne većine, mi smo održali sastanak, kao što smo i rekli, nakon završenih izbora za Europski parlament, nakon kampanje koja je trajala intenzivnije zadnjih otprilike 15-20 dana. Pripremili smo se sutra za novu sjednicu ovoga saziva Hrvatskog sabora, za aktualno prijepodne, najavili određene zakone, teme koje ćemo raspravljati, tako da mogu reći da je bila dobra atmosfera, puna međusobnog razumijevanja. Razriješili smo pitanje predsjednika Odbora za ljudska prava i nacionalne manjine. Dakle, dogovor je, kao što je već tradicija u Hrvatskom saboru u zadnjih otprilike 25 godina, da uvijek Klub nacionalnih manjina daje svog predstavnika da bude predsjednik toga odbora. Mi ćemo kao Hrvatska demokratska zajednica poštovati tu tradiciju i drugi su se partneri s tim složili. Domovinski pokret će vidjeti ko će biti kandidat, pa će sukladno tome glasati za ili na drugi način ili protiv ili biti suzdržan ili ne glasati, to je na njima, ali koalicija će normalno funkcionirati. Koliko ja razumijem predstavnike i kolege iz Kluba nacionalnih manjina, taj predsjednik odbora bi trebalo biti gospodin Pupovac, prema tome ako je on predstavnik, on će biti izglasan običnom većinom kad se to stavi na dnevni red i na dan glasanja kako odluči predsjednik Hrvatskog sabora. To je što se tiče te teme. Što se tiče ostalih tema, osvrnuo bih se samo na najavu jednu, a to je da u dogovoru sa predsjednikom sabora i predsjednikom odbora za Ustav, politički sustav i poslovnik ovoga tjedna će biti održana sjednica. Oni će krenuti sa pozivom za nove ustavne suce, kao što je i bilo najavljeno. Tako da ćemo i to pitanje riješiti u roku, a znate i sami da s njima automatski produlju, odnosno za ovih 10 kojima ističe mandat na 6 mjeseci, tako da će vjerojatno o tome biti glasano početkom rujna. To je što se tiče ovih tema. Što se tiče ostalih tema, raspravili smo o gospodarsku situaciju, izvijestili su o tome ministar financija, o stanju sa procesom obnove, potpredsjednik Bačić i uglavnom sve skupa je prošlo jako dobro. Evo, to je sve.